3, 2, 1, ignition. Vrijeme za novu avanturu u Porta Novi, i to svemirsku avanturu. Ovoga puta su za djecu priredili poseban doživljaj kojega ne smijete propustiti. Uz pomoć interaktivnih izlaganja, posebne opreme i stručnog vodstva, djeca su pozvana upustiti se u svemirsku avanturu. Ovdje će saznati sve o prvom čovjeku na mjesecu, upoznat će Sunčev sustav, saznati sve o svemirskim letjelicama i dobro se zabaviti. Avantura je namijenjena djeci od 5 do 14 godina. Cijela avantura počinje kao i svako svemirsko putovanje oblačenjem astronautskih odijela. Od toga trenutka pa nadalje za njih je organizirano i vodstvo stručnog pratitelja. Djecu ćemo u šetnji koja traje 20 minuta naučiti sve o planetima, svemiru, raketama, o Buzz Aldrinu, o Neil Armstrongu, o svima važnim ljudima koji su bili na mjesecu i koji će jednog dana možda otputovati opet. U ovoj avanturi zapravo vas Porta Nova vodi na putovanju otkrivanje svemira u kojemu će djeca moći vidjeti, čak i doživjeti neka uzbuđenja astronauta. Djeca će učiti o Sunčevom sustavu, saznati kako su astronauti putovali na mjesec, tko je sletio prvi na njega i kada. Šetnja obuhvaća sva tri kata Porta Nove, odnosno prizemlje i dva kata. Na prvom katu se nalazi Sunčev sustav gdje ćete naučiti sve o svakom planetu i uključujući našu najveću zvijezdu Sunce. Na trećem katu ćemo naučiti nešto o teleskopu Hubble, a na prizemlju ćemo vidjeti modele raketa i naravno međunarodnu svemirsku stanicu. To je posebno zanimljivo djeci. U drugom dijelu edukativnog programa djeca posjećaju dva posebna modula u kojima im se dočarava boravak u raketi, a u drugome šetnja po mjesečevom prirodnom satelitu. Na kraju edukativne šetnje stižemo natrag na prvi kat Porta Nove gdje vas čekaju modul Zemlje i modul Mjeseca. U modulu Zemlje ćemo ponoviti sve što smo naučili u toj našoj pametnoj šetnji, a u modulu Mjeseca ćemo staviti kacige astronautske na glave i idemo se malo razgibati i rasplesati i vidjeti kako je to točno na Mjesecu astronautima. Vidjeli smo sve planete ovoga Sunčevoga sustava i naučili puno o njima. Najdraži planet mi je Zemlja zato što jedino na njoj može postojati život. Vidjela sam zvijezde, vidjela sam astronaute, teleskop i rakete. I dok djeca imaju priliku u astronautskim odijelima putovati kroz svemir, roditelji mogu razgledati izložbu fotografija Europske svemirske agencije te NASA, odnosno Američke svemirske agencije, a tu su i neke posebne fotografije s potpisima astronauta. Evo komentara roditelja. Ovo je prekrasno, evo, klinci uživaju. Ovo je stvarno lijepa prilika da se nauči nešto općenito i o svemiru i ono što ih zanima trenutno. Svemirska avantura u Porta Novi traje od 25. rujna do 12. listopada svakog dana od 10 do 20 sati. S ove avanture djeca će otići sa stečenim općim znanjem o povijesti svemira i što je najvažnije s osmijehom na licu, a onda ćemo moći reći misija je uspjela.